večer i dobrodošli u još jednu anatomiju društva. Tema današnje emisije je Banka vremena. Banka vremena je poseban oblik valoriziranja volonterskog rada u kojoj se umjesto novca ulaže vrijeme koje se razmjenjuje među članovima banke. Prve banke vremena nastale su 60. godina prošlog stoljeća kao odgovor na tržišnu ekonomiju u kojoj je cijeli spektar ljudskih aktivnosti podcijenjen ili apsolutno nevrednovan i u kojoj se gube ljudska solidarnost i zajedništvo. Danas su banke vremena rasprostranjene u 22 zemlje na 6 kontinenata, a u Europi, u Velikoj Britaniji, Italiji, Portugalu i Španjolskoj. Cilj našeg projekta je oformiti banku vremena na području grada Pule, koja bi ujedno bila i prva banka vremena u Hrvatskoj. U banku vremena ljudi ulažu svoje slobodno vrijeme i vještine koje međusobno razmjenjuju i na taj način štede novac i razvijaju jedan poseban oblik društvene solidarnosti. Mi ćemo tokom godine provesti niz aktivnosti kako bismo razvili ovaj model banke vremena i uspostavili ga. Bit će vođena jedna kampanja, predstavljanje, organizirat ćemo tribinu, dovest ćemo goste iz Italije koji već duže vremena provode, odnosno vode banke vremena da nam prenesu svoje iskustvo. Postavit ćemo web portal banke vremena, a mislimo posebno da su banke vremena vrlo interesantne za organizacije civilnog društva koje kroz ovaj model mogu valorizirati svoj volonterski rad, a mogu doći i do volontera koji su njima potrebni za provođenje njihovih aktivnosti. Gradska radionica uz potporu Nacionalne zaklade za civilno društvo provodi projekt formiranja prve banke vremena u Hrvatskoj. Predstavnici gradske radionice Marijan Sinožić i Debora Tružnjak od 14. do 17. travnja sudjelovali su na skupu Nacionalnog saveza banaka Italije u mjestu Grado. Pored Velike Britanije, talijanska mreža banaka vremena jedna je od najrazvijenijih u Europi. Svibnja održava se proljetna akcija Rojc. Kreativna energija Rojčana je velika i zato je zajednička akcija odličan način da se još jednom vidi kako je Rojc osovina civilnog sektora, generator ideja, tvornica kreativnosti i zabave. Akcija je cjelodnevna, a započinje u 10 sati. Dođite i uživajte u dobrom programu i zabavi. Krpice na sunce donesite na proljetni buvljak u Rojcu 7. svibnja. Kupi, prodaj, zamijeni, pokloni, ponudi što imaš i mijenjaj s kim želiš. Rezervirajte svoje mjesto putem Facebooka ili na brojeve telefona. Organizatori buvljaka su udruge Monte Paradiso i Zelena Istra. Udruga Merlin počela je sa novim ciklusom radionica. Rimski osmjesi, besplatna je edukacijska radionica modeliranja predmeta u glini na temu antike i rimskog razdoblja grada Pule. Najuspješniji radovi će se izlagati na manifestaciji Drevni sjaj antičke Pule i upotrijebiti za izradu kalupa i odljevaka u gipsu. Udruga Vrisak nositelj je projekta Vriskom protiv nasilja, koji je realiziran u 6 hrvatskih gradova na dan 22.4.
rođendan tragično preminulog Luke Ritza. Umjesto minute šutnje vrištalo se u 6 gradova, nakon čega su održani cjelovečernji humanitarni koncerti. Ovaj projekt za cilj ima smanjenje nasilja među mladima te promicanje tolerancije i pacifizma. Koncert u Puli, koji je održan u dvorištu Rojca, pridružio se humanitarnoj akciji Život za Zorana. Sav novac prikupljen od prodaje ulaznica namijenjen je izgradnji kuće za Zorana Divkovića. Doprinesite i vi pozivom na humanitarni telefon. U HubClubu je 22. travnja održana radionica o korištenju web stranice roicnet.pula.org. Radionicu je vodio Ivica Petrinić. Udruga Naš san, njihov osmijeh od 31. ožujka do 22. travnja provodila je humanitarnu akciju Osmijeh za Uskrs. U akciji su se prikupljale higijenske potrepštine i hrana za 20 obitelji slabijeg imovinskog statusa, samohrane majke, nezaposlene osobe sa mnogobrojnom obitelji, slabostojeće umirovljenike i nepokretne osobe. Najbolje što ste mogli učiniti za Uskrs, vratiti nekome osmijeh na lice. Moje ime je Loparić Igor i predsjednik sam humanitarne udruge Naš san, njihov osmijeh. Udruga je osnovana u cilju promicanja humanosti, dobrote i ljubavi prema čovjeku te potrebe humanitarnog djelovanja. Djelujemo već godinu i 2 mjeseca i djelovanje se bazira na humanitarnim akcijama koje provodimo svaki mjesec, gdje donosimo namirnice, higijenska sredstva i ostale potrepštine za čak 19 pulskih obitelji. Udrugu trenutno sačinjava 50-ak članova i negdje oko 10-20-ak volontera, redom mladih ljudi koji su spremni svoje vrijeme, svoju volju i svoju dobrotu iskoristiti na pozitivan način. Što se tiče zadnje akcije koju provodimo sada u 4. mjesecu, koju smo nazvali prigodno Osmijeh za Uskrs, s obzirom da dolazi vrijeme Uskrsa, napominjemo da akcija traje do petka 22.4. gdje na bazi, tj. Na principu jedan čovjek i jedna namirnica, prikupljamo namirnice za naših 18 pulskih i jednu porečku obitelj. Što se tiče akcije Život za Zorana, znači ja sam osobno upleten u građansku inicijativu Život za Zorana. Trenutno radimo na jednoj humanitarnoj večeri koja će se dogoditi u stvari u četvrtak, 21.4. s početkom u 20 sati u Istarskom narodnom kazalištu. Mi ćemo ugostiti Željka Pervana, cijena ulaznice je 50 kuna i sav prikupljen iznos ide naravno na račun Zorana za izgradnju prizemnice u Vodnjanu. Trenutno, što se tiče Zorana i njegove akcije, trenutno smo na 85.000, što znači da idemo polagano. Ovo je već treća manifestacija njemu u korist. Prvo smo imali smo koncert Gospel Night koji je održan u Domu hrvatskih branitelja u 3. mjesecu. Imali smo početkom 4. mjeseca humanitarni turnir malo nogometni koji je održan u Vodnjanu gdje je prikupljeno oko 6.500 kuna. I sada zadnja manifestacija, znači večer komedije u četvrtak s početkom u 20 sati u Istarskom narodnom kazalištu. I evo, možemo najaviti za mjesec svibanj, znači krajem svibnja, održat će se i jedan nogometni turnir, jedan spektakl u Domu mladosti za koje možemo reći da, to jest da gledamo da će to biti u stvari do sada najveća manifestacija gdje ćemo prikupiti najviše u stvari financijska sredstva za Zorana. I bilo je to sve u večerašnjoj anatomiji društva. Želimo vam sretan Uskrs, u nadi da smo zagolicali vašu maštu i da smo vas malo zaintrigirali, jer nije bitno samo uzimati, bitno je i davati. Vidimo se u anatomiji društva za mjesec dana.